Dakle, imate priliku vidjeti ovdje ko se sve odazvalo, da sad redom, dakle, SDP, socijaldemokrati, klub Glasa i Centra, domovinski, zeleno, lijeva koalicija, IDS, HSS i Radnička fronta, Fokus, dakle, odnosno i nezavisni zastupnik, to je iza mene kolega Bajs. Na sastanak nije došao nitko iz Mosta, iako je bio pozvan, nisu došli kolege suverenista, ali smo čuli da će oni podržati. I novi klub koji imamo, koji je tek osnovan, pa niko od njih nije došao. A ovdje, dakle, svi koji smo bili na sastanku, vrlo brzo smo bili gotovi. Mi smo mogli sastanak doći od 25, mislim i ću 12.15 mogli doći tu, jer svi imamo zdrave oči, svi znamo o čemu je riječ i svi znamo da jednostavno ministar Horvat to nije u stanju nakon ovog. Mi smo ovdje zbog budućnosti. Prošlost ne možemo promijeniti, ali budućnost možemo.